Lukavcu je nedavno u prostorijama Bagremika povodom Međunarodnog dana porodice održana radionica na temu porodica, na kojoj su govorili Tarik Efendija Aganović, Molima Hasiba Saračević i socijalni pedagog Šejla Ivanović. Ovo je samo jedna u nizu radionica koje provodi Odjel za brak i porodicu muftijstva Tuzlanskog. Cilj je svakako ukazati na važnost porodice kao temelja svakog društva. Kao što smo i rekli, porodica je uvijek pred izazovima, ali čini nam se da nikad nije bila u težim uslovima za održavanje kvalitete. Shodno vremenu, znači u kojem živimo, djeluju 4 savjetovališta pri muftijstvu Tuzlanskom. Obzirom da je savjetovalište za brak i porodicu Međusa islamske zajednice Puračić u Lukavcu, Tarik Efendija je voditelj tog savjetovališta, ima tu određen tim i ljekara i nas teologa, zavisno od situacije šta je kome potrebno. Nekom je potrebna ta vrsta vjerske edukacije, vjerske stabilnosti, duhovne, a nekom je zaista potrebna i ova druga vrsta medicinskog znanja koju evo mi ne posjedujemo, nego znači trudimo se da pomognemo, a ako ne možemo naći ćemo, potrudit ćemo se da nađemo ko može, ko je kompetentan. Tako da djeluju timovi Međusa islamske zajednice Brčku, Tuzla i Živince trenutno na muftijstvu Tuzlanskom. Iako, kažemo, evo, ne mora i biti sam naziv savjetovališta, dužni smo u svakom momentu nekom pomoći. Ne može neko čekati radno vrijeme, čekati instituciju. Tamo gdje se nađemo i gdje se od nas zatraži pomoć, ako smo u situaciji da možemo da pomognemo, zaista smo dužni. No, najvažnije je da mi uradimo nešto na mikroplanu, to jest na porodici. Kada naša porodica bude zdrava i kvalitetna, sve ostale funkcije su popunjene kvalitetno. S ciljem očuvanja porodičnih vrijednosti nastavit će se raditi na sprovođenju poučnih radionica, koje će obuhvatiti sadržaje koji tretiraju lični, bračni i porodični život, te takvim programom doprinijeti afirmaciji porodičnih vrijednosti s ciljem prevazilaženja izazova današnjice i problema u bračnom i porodičnom životu.